Zlato probija $4.300, Fed smanjuje kamatne stope. Izbija panika. Studeni 2025. Bloomberg Television uživo prenosi rekordni rast cijene zlata. Zašto? Američke federalne rezerve smanjuju kamatne stope po treći put. To znači da će dolar oslabiti. Inflacija se vraća. Kapital bježi u sigurna utočišta. Središnje banke kupuju zlato kao lude, rekordni iznosi u trećoj četvrtini, potražnja od 1313 tona, 146 milijardi dolara, rekordna razina svih vremena, strah od propuštanja, FOMO u Aziji. Svi žele ući prije nego što bude prekasno. Suočeni ste s odlukom. Ili ga kupiš sada za 4300 ili čekaš dok ne košta 5000 ili 6000. Pitanje nije hoće li cijena zlata porasti. Pitanje je jesi li ti u tome ili nisi. Pravu sigurnost dobivaš samo na goldwarsorget.com.